Evo, kao prvo, malo poraz, ajmo reći, neočekivan. Šta misliš, šta je doprinijelo tako ovim? Sigurno, mislim da je loša igra naša bila. Šta je se dogodilo, ne znam. Iz svega ovog moramo gledati naprijed, ima utakmica već utorak, trebamo biti svjesni da smo još prvi, da sve je u našim rukama, tako da ovo trebamo zaboraviti. Nije bilo očekivano i mislim loša igra od nas i nismo očekivali ovo. Težak poraz. Što misliš, je li ostavilo traga na tebi, na ostatku ekipe, ovaj poraz sad uoči utakmice u Žilini? Pa ne, trebamo mislim gledati naprijed, gotovo je sad, oni su pobjedili, bila je teška utakmica sigurno. A znali da su to isto prije utakmice, tako da imamo izraženje. Ali utorak je već druga utakmica i mislim da svi trebamo gledati naprijed. Pod pritiskom smo i moramo se snaći u tome. I, znamo da će biti vrlo bitna utakmica i opet sve zavisi ono. Pa što vam Felek rekao da će ovaj zrak utakmica? Pa ništa, mislim, razočarani smo svi bili. Težak je poraz sigurno, nismo očekivali. Tako da, posle ovakve utakmice nemamo šta reći, mislim. Nije očekivano i sad moramo ići tamo u Žilinu i pobjeti. Hvala.